Bog da, ali čemu Isus? Stari župnik poput mene koji je čitav život radio u velikim gradovima, tijekom godina neprekidno sluša jedne te iste bisere. Jedan od njih je: kako Bog može sve to dopustiti? Drugi opet glasi: Kain i Abel bili su braća. Kain je ubio Abela. Odakle onda Kainu žena? A jedan od najdražih mi je ovaj: gospodine Bush, vi uvijek govorite o Isusu, to je prekrasno, no uopće nije važno kojoj religiji pripadaš. Glavno imati strahopoštovanje pred svevišnjim, nevidljivim. To zvuči logično, nije li tako? Stoga moj veliki zemljak Goethe, on je također iz Frankfurta, reče: osjećaj je sve, ime je samo zvuk i dim. Nije važno govorimo li o Allahu, Budi, sudbini ili vrhovnom biću. Važno je u nešto vjerovati. Precizno odrediti svoju vjeru je fanatizam. Tako misli barem 50% ljudi. Nije li tako? Još se uvijek sjećam jedne starije gospođe koja mi je jednom rekla: oh, velečasni, opet vi sa svojom pričom o Isusu. Nije li sam Isus rekao: u kući oca moga ima mnogo stanova. Ondje ima mjesta za sve. Dragi prijatelji, to je strahovita pogreška. Jednom sam se zatekao u berlinskoj zrakoplovnoj luci Tempelhof. Da bi se moglo ući u zrakoplov, najprije treba proći pregled putovnica. U redu ispred mene stao je neki visok i snažan čovjek. Kao da ga još uvijek vidim pred sobom. Dvometraš s golemim putnim pokrivačem pod rukom. Svoju je putovnicu pružio službeniku. Ovaj mu odgovori: samo trenutak. Vaša putovnica više ne vrijedi. Na tomu taj gospodin odvrati: nemojte biti tako sitničavi, glavno je da imam putovnicu. Ne, odlučno mu objasni službenik, glavno je imati valjanu putovnicu. Upravo je tako i s vjerom. Nije dovoljno samo imati vjeru kakva god bila. Svako na svoj način vjeruje u nešto. Nedavno mi netko reče: vjerujem da bi se od kilograma govedine mogla napraviti dobra juha. I to je vjera svoje vrste. Ne radi se o tome da imate nekakvu vjeru, već o tome da imate ispravnu vjeru. Vjeru s kojom možete živjeti i kad sve krene nizbrdo, koja vam pomaže u velikim iskušenjima. Vjeru s kojom se možete suočiti i sa smrću. Smrt je naime najveća kušnja za ispravnost naše vjere. Postoji samo jedna prava vjera s kojom se dade ispravno živjeti i ispravno umrijeti. Vjera u Gospodina Isusa Krista, Sina Božjega. Sam je Isus rekao: mnogo je stanova u kući moga oca, ali postoje samo jedna vrata u te Božje stanove. Ja sam vrata, tko uđe kroz ame, bit će spašen. Isus, on je vrata. Dobro znam da ljudi to ne vole čuti. Oni satima mogu raspravljati o Bogu. Jedan Boga predočuje ovako, a drugi onako. Ali o Isusu se ne može raspravljati, jer samo vjera u Isusa, Sina Božjega, spašava i donosi blaženstvo. Samo je s takvom vjerom moguće živjeti i umrijeti. Jedan moj doživljaj pokazuje kako ta vjera ljudima izgleda smiješno. Jednom, prije dosta godina, šećući Esenom, naiđoh na dvojicu muškaraca, najvjerojatnije rudara. Kad sam prolazio pokraj njih, jedan me pozdravi: dobar dan, velečasni. Okrenuh mu se i upitah: odakle se poznajemo? Tada se ovaj nasmija i reče drugome: to ti je velečasni Bush, pravi frajer. Hvala, odgovorih. Da, dobar momak, nastavi on, ali pomalo lud. Lud? Ta zašto? Upitah ozlojađeno. Tada on ponovi: stvarno, velečasni je pravi momak, samo stalno govori o Isusu. Čovječe, odvratih iznenađeno, nisam ja lud. Za 100 godina bit ćeš u vječnosti. Tada će sve ovisiti o tome jesi li upoznao Isusa. O njemu ovisi hoćeš li ti biti u paklu ili u raju. Reci mi, poznaješ li Isusa? Vidiš, smijući se prozbori onaj svome kolegi. Opet počinje. Da, to je upravo ono od čega želim započeti. U Bibliji postoji jedan redak koji želim staviti na sam početak svog izlaganja. Taj redak glasi: tko ima Sina Božjega, ima život. Na vjeronauku ste naučili nešto o Isusu, ali to ne znači da imate Isusa. Tko ima Sina Božjega, zapazite ovu riječ, ima život, ovdje i u vječnosti. Tko nema Sina Božjega, nema života. To kaže riječ Božja.
Jeste li čuli izreku tko ima, ima? Isto značenje ima i navedeni biblijski redak. Stoga bih vas htio uvjeriti da prihvatite Isusa i predate svoj život u njegove ruke. Život bez njega je ruševina. Također ću vam reći zašto je Isus jedan i jedini, te zašto je vjera u Isusa jedina ispravna vjera. Dozvolite mi da se posve osobno izrazim, jer vam sada želim reći zašto moram imati Isusa i zašto moram u njega vjerovati. Isus je Božje otkrivenje. Kad mi neko kaže, ja vjerujem u Boga, ali zbog čega trebam Isusa? Odgovorim mu, to je glupost. Bog je nevidljivi Bog. Bez Isusa ne možemo znati baš ništa o Bogu. Ljudi mogu izmisliti vlastitog Boga, primjerice dragog Boga koji neće jednog pravog Nijemca ostaviti na cjedilu, barem ne tako dugo dok ovaj pije samo 5 krigli piva dnevno. Allah, Buda, to su samo projekcije naših želja, ali pravi Bog. Bez Isusa ne možemo znati ništa o Bogu. Isus nam otkriva Boga. Bog je sišao k nama u osobi Isusa Krista. Pojasnit ću to pomoću jedne slike. Zamislite neprovidni zid magle. Iza tog zida skriven je Bog. Budući da ljudi ne mogu živjeti bez njega, počeli su ga tražiti. Pokušali su se probiti kroz maglu. To su pokušaj raznih religija. Sve su religije, naime, čovjekovo traganje za Bogom i svima je zajedničko jedno. Sve su se izgubile u magli i nisu bile kadre pronaći Boga. Bog je skriveni Bog. To je vrlo dobro razumio čovjek po imenu Izaja kad je iz dubine srca kriknuo: Gospodine, ne možemo doći k tebi, oda razdriješ nebesa i siđeš k nama. I zamislite, Bog je čuo taj krik, prodro je kroz gustu maglu i došao k nama u osobi Isusa Krista. Bog nam je došao onog dana kada su anđeli pjevali nad betlehemskim poljanama: Danas vam se rodio spasitelj, slava Bogu na visini. A sada nam Isus govori: Tko vidi mene, vidio je Oca. Bez Isusa nisam znao ništa o Bogu. On je jedina osoba od koje mogu primiti pouzdanu spoznaju Boga. I kako onda neko može reći ja mogu i bez Isusa? Imam vam toliko toga za reći, ali morat ću mnogo toga izostaviti. Želim vam mnogo toga reći o Isusu. Mogu vam navesti samo najvažnije odgovore na pitanje zašto je Isus važan. Isus je spasonosna ljubav Božja. Jednom me intervjuirao neki novinar. Upitao me zbog čega održavate ovakve sastanke. Odgovorih mu: to činim zbog toga jer se bojim da ljudi ne odu u pakao. Na to se on nasmije i reče mi: takvo mjesto ne postoji. I ja mu odvratih: to vi kažete. Za 100 ćete godina znati jeste li u pravu bili vi ili Božja riječ Biblija. Recite mi, nastavih, jeste li ikada osjetili strah od Boga? Ne, odgovori on. Dragog se Boga nitko ne treba bojati. Tada sam mu objasnio: čak i onaj s površnim znanjem o Bogu mora znati da ne postoji ništa strašnije na što je on. Svet i pravedan Bog, sudac naših grijeha. Mislite li da će on jednostavno prijeći preko vaših grijeha? Vi ga nazivate dragim Bogom, no Biblija ne govori tako. Biblija za njega kaže: strašno je upasti u ruke živoga Boga. Jeste li se ikad uplašili pred Bogom? Ako niste, tada niste još ni počeli uviđati strahovitu stvarnost Božje svetosti i užasnu stvarnost svojega grijeha. Ali kad se počnete bojati Boga, upitat ćete se: kako mogu opstati pred Bogom? Osobno vjerujem da je najveća glupost našeg doba to što se više ne bojimo Božjeg gnjeva. Kad neki narod prestane ozbiljno shvaćati živoga Boga i njegov gnjev protiv grijeha, to je znak zastrašujućeg otvrdnuća. Profesor Karl Heim jednom mi je prigodom pripovjedao svom boravku u Pekingu. Ondje su ga odveli na neko brdo na čijem je vrhu stajao oltar koji su nazivali nebeskim oltarom. Objasnili su mu da se u takozvanoj noći pomirenja to brdo ispuni 100.000 ljudi koji nose svjetiljke. Tada bi se popeo i car. U to je doba Kinom još vladao car, te prinio žrtvu pomirnicu za svoj narod. I dok mi je to objašnjavao, reče: ti su pogani znali što je gnjev Božji i da se čovjek treba pomiriti s Bogom. Nasuprot tome, obrazovani Europljanin misli kako može govoriti o dragome Bogu i da će Bog biti zadovoljan njime tako dugo dok plaća crkveni porez.
Počnimo se radije ponovo bojati Boga. Svi smo mi sagriješili. Vi niste? Ne zavaravajte se. Svako jest. Jednom kad se ponovo naučimo bojati Boga, zapitat ćemo se kako izbjeći Božji gnjev. Tko će nas spasiti? Te kad počnemo postavljati ta pitanja, otvorit će nam se oči i razumjet ćemo da je Isus oslobađajuća ljubav Božja. Bog želi da se svi ljudi spase, kaže Biblija, ali on ne može biti nepravedan. Bog ne može grijeh ostaviti nekažnjenim. I to je razlog zbog čega je dao svog sina, za spasenje i pomirenje. Pođite u mislima sa mnom do Jeruzalema. Izvan grada nalazi se brdo na kojem su se okupile 1000 ljudi. Visoko nad glavama puka uzdignuta su 3 križa. Čovjek na lijevom križu je poput nas, grešnik. Na desnom također. Ali pogledajte čovjeka u sredini. Vidite li ga? Eno, onog čovjeka s krunom od trnja na glavi, sina živoga Boga. O glavo krunisana kojoj se rugo svijet, o glavo puna rana, a na njoj trnov splet. O čelo s kog je teko u muci krvav znoj. Ja te se sada sjećam i teških rana broj. Zbog čega je pribijen na križ? Križ je oltar, žrtvenik Božji, a Isus je jaganjac Božji koji oduzima grijehe svijeta i izmiruje nas s Bogom. Vidite, tako dugo dok ne pronađete Isusa, ostajete pod Božjim gnjevom, pa makar to poricali. Samo oni koji dolaze k Isusu mogu biti u miru s Bogom, jer na njega pade kazna radi našeg mira. Prikazat ću vam to jednostavnim primjerom. U Prvom svjetskom ratu bio sam topnik. Topovi su nam sa strane bili zaštićeni metalnim štitnicima. Jednom smo ostali na prvoj crti bojišta bez zaštite pješaštva i napali su nas tenkovi. Meci neprijateljskog pješaštva poput tuče su udarali po štitnicima. Na sreću, štitnici bijahu dovoljno jaki te smo ostali netaknuti. U tom sam trenutku pomislio da sada ispružim ruku izvan štitnika, meci bi je odmah rastrgnuli i bio bih izgubljen. Zacijelo bih iskrvario. Ali ovdje iza štitnika sam siguran. To je upravo ono što je Isus postao meni. Dobro znam da bih bez Isusa bio uništen na Božjem sudu. Osim toga, bez Isusa ne bih nikada mogao dobiti mir u srcu, bez obzira što činio. Bez Isusa ne mogu umrijeti bez smrtnoga straha pred onim što me čeka. Bez Isusa idem ravno u vječnu propast. Vječna smrt nedvojbeno postoji. Pričekajte i vidjet ćete. Ali kada stojim u zaklonu Isusova križa, zaštićen sam kao i onda iza čeličnog štitnika. Sa sigurnošću znam da je On moj otkupitelj, moj spasitelj. Da, Isus je spasonosna ljubav Božja. Jeste li već čuli ove riječi? Bog želi da se svi ljudi spase. Zato je i dao svog sina za spasenje, za otkupljenje. Dao ga je i za vas. Nemajte mira sve dok ne dobijete taj Božji mir, sve dok ne budete spašeni. Zašto Isus? Isus jedini može riješiti naš najveći životni problem. Znate li koji je najveći problem našeg života? Stari naravno odmah pomisle na žuč, bubrege ili nešto od čega upravo boluju. Kakvi problemi! Kod mladih je to dečko ili djevojka. Svatko ima nekakve svoje probleme. No vjerujte mi, najveći naš problem u životu jest naša krivnja pred Bogom. Mnogo sam godina radio s mladima, pa sam uvijek tražio nove slike kako bih im lakše objasnio tu istinu. Jednu bih htio upotrijebiti i ovdje. Svojim bih slušateljima rekao, zamislite da od rođenja nosimo željezni prsten oko vrata. Svaki put kada sagriješim, na njega biva zavarena jedna karika. Imao sam prljave misli, jedna karika. Bio sam zločest prema majci, jedna karika. Loše sam govorio drugima, još jedna karika. Proveo sam dan bez molitve i ponašao se kao da Boga nema, još jedna. Bio sam nepošten, lagao sam, još jedna karika. Sada pokušajte zamisliti duljinu lanca koji vučemo za sobom. To je lanac naše krivnje. Taj lanac naravno ne možemo vidjeti, ali takva je stvarnost naše krivnje pred Bogom. Naša je krivnja golema i mi je vučemo sa sobom ma gdje god išli. Često sam se pitao zašto ljudi nisu sretniji i zadovoljniji. Izgleda da imaju sve uvjete da budu sretni, ali jesu li zaista sretni? Oni to nikako ne mogu biti,
Ne mogu jer za sobom vuku teški lanac vlastite krivnje i nitko im ga ne može skinuti, ni jedan župnik, svećenik ili pak anđeo. Ni Bog im ga ne može jednostavno skinuti jer je pravedan. Čovjek žanje ono što je sam posijao. Ali tu je Isus. On je jedini koji može riješiti naš najveći životni problem. On je umro za moje grijehe. Svojim je životom platio za njih. Zato je sposoban skinuti lanac krivnje s mene. On je jedini koji to može. Iz vlastita iskustva mogu reći da je pravo oslobođenje znati da su ti grijesi oprošteni. Veće oslobođenje čovjek ne može iskusiti u životu. I ne samo da to iskustvo mijenja život, nego i smrt. Vi stariji ćete to dobro razumjeti. Jedno je umrijeti sa spoznajom da su ti grijesi oprošteni, a drugo otići u vječnost noseći sa sobom svu svoju krivnju. To mora da je užasno. Znam neke koji su cijelog života govorili ja sam dobar, ja sam pravedan. Jednog će dana umrijeti i ostaviti i posljednju prijateljsku ruku da bi otkrili kako lađa njihova života, zahvaćena strujom vječnosti, plovi u susret Bogu. Sa sobom neće moći ponijeti ništa, ni kućicu, ni bankovni račun, ni štednu knjižicu, samo svoju krivnju. Eto, tako će se čovjek pojaviti pred Bogom. Užasno. No takva je ljudska smrt. I kada kažu, pa tako svi umiru, onda svi i umiru tako. Ali vi ne trebate umrijeti tako. Isus vam nudi oproštenje grijeha. To je najveće oslobođenje što postoji. Bilo mi 18 godina kad sam iskusio oproštenje grijeha. Moj se lanac krivnje prekinuo i otpao. Tada se dogodilo ono što kaže pjesma. Izgubljen grešnik bio sam, sad spašen sam i ja. Sad srce moje sretno je i ne plaši se već. Od straha oslobodi me milosti Božje riječ. Želja mi je da i vi iskusite Božje oproštenje. Približite se Isusu. Učinite to još danas. On vas očekuje. Recite mu, Gospodine, moj je život iskvaren i ispunjen grijehom. Uvijek sam to izbjegavao priznati i sebe prikazivao u najboljem svjetlu. Sada donosim pred tebe sve svoje grijehe. Želim vjerovati da tvoja krv može isprati svu moju krivnju. Oproštenje grijeha je nešto divno. Ne oklijevajte. U 17. stoljeću živio je u Engleskoj čovjek imenom John Bunyan. Zbog svoje vjere proveo je mnoge godine u zatvoru. Neke se stvari nikad ne mijenjaju. Nakon riječi Božje, zatvor je nešto najstalnije na svijetu. U zatvoru je Bunyan napisao izvrsnu knjigu koja se i danas rado čita. U njoj je život kršćanina prikazao kao opasno putovanje puno pustolovina. Knjiga naime govori o čovjeku koji je živio u gradu zvanu Propast. Odjednom ga obuze nemir pa reče: ovdje ništa ne valja, nemam mir u duši, nesretan sam, moram odavde. Svoj nemir podijelio sa ženom koja mu odgovori: malo si napet, treba ti odmor. To mu nije nimalo pomoglo, nemir je ostao. Jednog dana konačno zaključi: nema mi druge, moram napustiti ovaj grad, i pobježe. Nakon nekoliko koraka postao je svjestan kako mu je na leđima pričvršćen velik teret. Htio ga se riješiti, ali nije mogao. Što je dalje odmicao, teret je bivao sve teži. Na posljedku je već jedva hodao. S velikim se naporom popeo planinskim putom. Teret je postao nepodnošljiv. Odjednom se, zamaknuvši iza zavoja, nađe pred križem. Već na izmaku snaga sruši se u podnožju križa, čvrsto ga obujmi rukama i podiže pogled na raspetog Isusa. Istog trena osjeti kako mu se teret odvojio s leđa i uz buku i lomljavu otkotrljao u provaliju. Ova priča krasno prikazuje ono što čovjek doživljava kad se približi križu Isusa Krista. To opisuje i ova pjesma. Kod križa Kristova zora me obasja, slijep bijeh, ali sada gle vidim ja. Kad u život svoj Isusa primam, Hosana, tad blažen mir imam. Ja imam oproštenje grijeha jer je moj spasitelj platio umjesto mene. S mene je skinut lanac krivnje. Mog tereta više nema. Nitko osim Isusa ne može dati takav dar. Oproštenje svih naših grijeha. Zašto Isus? Moram vam reći i još jedan razlog zašto vjerujem u Isusa. Isus je dobri pastir.
Vjerojatno ste već iskusili kako je grozno biti sam i kako je život tada prazan. U svojoj ste osamljenosti shvatili, nešto u mom životu nedostaje. Ali što? Reći ću vam što. Nedostaje vam živi spasitelj. Upravo sam objasnio da je Isus umro na križu kako bi platio za naše grijehe. Čujte ovaj biblijski redak. Na njemu je bila kazna radi našeg grijeha. Mrtvog su ga skinuli s križa i položili u grob isklesan u stijeni. Na otvor groba postavili su golem kamen. Da bi bili potpuno sigurni, rimski je upravitelj naredio da se grob zapečati, a pred ulaz postavi straža. Pretpostavljam da neki od stražara bijahu prekaljeni ratnici koji su se borili po svim zemljama ondašnjeg poznatog svijeta, Galiji, današnjoj Francuskoj, Germaniji, današnjoj Njemačkoj, Aziji i Africi. Tijela su im vjerojatno bila nagrđena od rana zadobivenih u borbama. U osvit trećeg dana po Isusovoj smrti stajahu pred grobnicom sa štitovima na rukama, kopljima u desnicama i kacigama na glavama. U rimskog se legionara zaista moglo pouzdati kad je bio na straži. No Biblija kaže, anđeo gospodinov siđe s neba, pristupi te odmaknu kamen. I Isus izađe iz groba. To je bilo tako zastrašujuće da su stražari popadali po zemlji kao mrtvi. Nakon nekoliko sati susreo je Isus siromašnu djevojku. Za nju Biblija kaže da je ranije bila opsjednuta sa 7 demona koje je Isus istjerao iz nje. To je jutro bila sva u suzama. Isus joj priđe, no ona se kad ga ugleda ne sruši od straha. Upravo obrnuto. Njezina se tuga pretvori u radost i ona, prepoznavši uskrslog Gospodina, uskliknu Gospodaru. Utješila se jer je znala, Isus je dobri pastir, živ je i tu je sa mnom. Vidite, zbog toga želim imati Isusa. Trebam nekoga tko će me uzeti za ruku. Mene je život bacio u tamne dubine. Zbog svoje sam vjere proveo mnogo vremena u nacističkim zatvorima. Bilo je trenutaka kada sam mislio, preostao mi još samo korak do mračnog kraljevstva ludila, odakle se ne može natrag. Tada bi mi prišao Isus i opet bi sve bilo dobro. To vam mogu osobno potvrditi. U zatvoru sam proveo jednu noć kada je izgledalo da se otvorio sam pakao. Tog su dana nacisti doveli ljude koji su vodili u koncentracijski logor. Ljude bez ikakve nade, dijelom kriminalce, dijelom nevine ljude, Židove. Te su noći, sjećam se dobro, bila je subota, srca tih ljudi bila ispunjena dubokim očajem. Odjednom su svi počeli urlati iz svega glasa. Ne možete zamisliti taj prizor. Cijela je zgrada bila puna očajnika koji su jaukali i lupali po zidovima i vratima ćelija. Stražari su bili nervozni i pucali pištoljima u strop te trčali od ćelije do ćelije udarajući lijevo i desno kog su stigli. Ja sam sjedio u svojoj ćeliji i mislio, ovako će jamačno biti u paklu. Kako je neopisiv bio taj prizor. U tom mi trenu nadođe misao. Isus, on je ovdje. Govorim vam ono što sam doživio u tom trenutku. Tada tiho, sasvim tiho, zazvah ondje u svojoj ćeliji. Isuse, Isuse, Isuse. Za 3 minute sve je utihnulo. Razumijete li? Zazvao sam ga. To ni jedan čovjek nije mogao čuti, samo on, i demoni su morali odstupiti. Tada, iako je bilo strogo zabranjeno, glasno zapjevah. Isuse, prijatelju moj, melem srca mog, Isuse, ukrasi moj, o kako dugo srce moje za tobom će čeznuti. Svi su uhićenici mogli čuti pjesmu. Stražari nisu rekli ni riječ što glasno pjevam. Od oluje se mogu uzdrmati i temelji svijeta, kraj mene Isus je moj. Dragi prijatelji, ondje sam osjetio što znači imati živog spasitelja. Jednom ćemo svi morati, govorio sam već o tome, proći kroz veliku nevolju, kroz gorko iskustvo smrti. Jednom je netko pristupio s riječima, vi župnici uvijek plašite ljude pričama o smrti. Ja mu na to odgovorih, time zaista ne trebam nikoga plašiti, toga se svi bojimo. No kako će olakšanje biti kada tamo, u trenutku smrti, budemo mogli prihvatiti ruku dobroga pastira? Govore mi, i to je istina, da se čovjek današnjice manje boji umrijeti nego živjeti. Život je grozan, gori od smrti. Ali, dragi prijatelji, postoji nešto bolje. Život sa spasiteljem. Moram vam ispričati još jednu priču koju često ponavljam. Nevjerojatna je, ali istinita.
U Essenu sam upoznao nekog industrijalca, jednog od onih darežljivih. Veličasni, reče mi, dobro je što djecu učite dobru. Evo vam ček na 100 maraka za vaš rad. Kad sam ga upitao kako on stoji s vjerom, hitro mi je odgovorio, pustite to, velečasni, imam ja svoj svjetonazor. Razumijete li to? Bio je to dobar čovjek, ali udaljen od Boga kao mjesec od Siriusa. Nedugo nakon tog susreta vjenčavao sam jedan mladi par. To ponekad i nije baš ugodno u našim velikim praznim crkvenim zgradama. Uđoše mladenci s 10 svatova. Sjedili su kao izgubljeni u toj golemoj crkvi. Jedan od svjedoka bio je i moj darežljivi industrijalac. Zaista sam se sažalio na tog čovjeka. Stajao je ondje u elegantnom fraku s cilindrom u ruci. Jednostavno nije znao kako se ponašati u crkvi. S lica mu se čitalo pitanje, trebam li kleknuti ili se prekrižiti? Što sada trebam učiniti? Pokušao sam mu pomoći da se opusti. Uzeh mu cilindar u ruke i odloži ga sa strane. Tada zapjevasmo. On nije imao pojma kako pjesma ide, ali je pokušao pjevati s ostalima. Možete li sebi predočiti tog gospodina? Čovjeka koji se inače tako dobro snalazi u svijetu. Tada se zbilo nešto neočekivano. Mlada je inače bila pomoćnica u bogoslužjima za djecu, pa je 30 djevojčica odlučilo pjevati na njezinu vjenčanju. Smještene visoko gore na galeriji, svojim su slatkim glasićima počele pjevati dječje pjesme. Isusova sam ovčica, radujem se uvijek tom pastiru mom ljubljenom. Svrnuo sam pogled na svog prijatelja i začudio se. Što je tom čovjeku? Je li bolestan? Tresući se sagnuo je glavu i prekrio lice rukama. Prva mi je pomisao bila, nešto mu se dogodilo, moram hitno pozvati liječnika. No tada sam shvatio da on nezaustavljivo plače. Pastiru mom ljubljenom koji me krijepi. Pjevale su dalje djevojčice, koji me ljubi, koji me zna i mojim me imenom zove. Pod njegovom palicom blagom ja izlazim i ulazim i neizrecivo slatku pašu nalazim. Sjedio je ondje taj čovjek, veliki industrijalac, i plakao. Odjednom sam shvatio što se dogodilo u praznoj crkvi. Taj čovjek je zacijelo sam sebi rekao, ova djeca imaju nešto što ja nemam, dobroga pastira. Ja sam samo jadan i izgubljen čovjek. Ni vi, bili muško ili žensko, nećete daleko stići u životu ako zajedno s tom djecom ne možete reći, radujem se što pripadam stadu Isusa Krista i imam dobrog pastira. Bez njega dalje ne možete. Zašto vjerujem u Isusa? Zato što je on dobri pastir, moj najbolji prijatelj i živi spasitelj. Zašto Isus? Na kraju vam želim reći još jedno. Isus je knez života. Prije mnogo godina organizirao sam kamp za mladež u Bömerwaldu. Po svršetku kampa, kad je mladež otišla, morao sam ostati još jedan dan i pričekati auto koji će poslati po mene. Noć sam proveo u lovačkom dvorcu koji je nekoć pripadao nekom kralju. U to je doba ondje stanovao samo šumar. Zgrada je bila u poluruševnom stanju. U njoj nije bilo čak ni struje, ali je imala vrlo veliku dnevnu sobu s kaminom. Kad je naložio vatru u kaminu, šumar mi pruži svjetiljku i zaželi laku noć. Van je bjesnila oluja, a kroz krošnje jelki oko kuće lijevala je kiša. Pravo vrijeme i mjesto za dobar krimić. Upravo te noći nisam imao kod sebe ništa za čitanje. Tada na rubu kamina pronađoh nekakvu knjižicu. Polako sam je počeo listati pod treptavim svjetlom petrolejke. Mislim da nešto groznije nikada nisam čitao. Na njenim je stranicama neki liječnik izlijevao svoj gnjev protiv smrti. Stranicu za stranicu nizale su se ovakvi odjeljci. O smrti, neprijatelju ljudskog roda, tjedan sam se dana mučio iz svojih kandži iščupati jedan ljudski život i kad sam već pomislio da sam ga spasio, stala si kraj njegove postelje i otela mi ga s prezrivim osmijehom i sav moj trud bijaše uzaludan. Ja mogu izliječiti čovjeka, ali znam da je sve uzalud. Uvijek dolaziš ti sa svojom šakom od kostiju, o smrti ti varalice, neprijatelju. I dalje je tako na svakoj stranici davao oduška svoje mržnji prema smrti. Tada sam naišao na najgori odjeljak. O smrti, kraju svega. I doslovce je nastavio ovim riječima. O prokleta, kad bi zaista bila kraj svemu, kad te pogledam pretvaraš se u znak pitanja. Tada se pitam je li smrt zaista kraj, a što ako nije?
To je to. No ja vam mogu reći da sa smrću nije svemu kraj. Isus koji najbolje zna sve o tome rekao je: širok je put što vodi u propast, a uzak je put koji vodi u život. Na nama je da, dok smo još na zemlji, donesemo ispravnu odluku. Zato se radujem jer imam spasitelja koji mi daje život, ovdje i sada. Imam spasitelja koji jest život i koji vodi u život. To je razlog zbog kojeg ovu poruku volim govoriti drugima. Za Prvog svjetskog rata tjednima sam bio kod Verduna, gdje se tada vodila jedna od najvećih bitaka. Između rovova ležale su hrpe leševa. Kasnije se cijelog života nisam mogao osloboditi tog užasnog zadaha raspadajućih leševa. I svaki put kad vidim spomenik s natpisom "Pali za domovinu", osjetim taj zadah Verduna, smrad mrtvih tijela. I kad pomislim da za 100 godina više neće biti nikoga od nas, zagušuje me taj isti užasni miris smrti. Osjećate li ga i vi? Ipak u tom smrtnom svijetu postoji netko koji je uskrsnuo od mrtvih. On je rekao: ja živim i vi ćete živjeti. Vjerujte u mene, dođite k meni, pokajte se, postanite moji, povešću vas u život. Nije li to čudesno? Kako živjeti u tom svijetu smrti bez spasitelja koji jest život i koji vodi u vječni život? Ovih sam dana čitao jedno staro pismo koje je profesor Karl Heim dao tiskati. To je pismo nekog vojnika, kršćanina koji je poginuo u Rusiji za vrijeme Drugog svjetskog rata. U tom pismu piše otprilike ovako: ovdje je jezivo. Kad Rusi zapucaju Staljinovim orguljama, sve nas obuze panika. I ta hladnoća, taj snijeg, jezivo. Ali ja se ne bojim. Biće prekrasno kad poginem. U trenutku ću ući u blaženstvo. Prestaće muka i ja ću vidjeti mog Gospodina licem u lice. Utonut ću u njegov sjaj. Ne, neće mi biti žao ako ovdje poginem. To mu se i dogodilo nedugo nakon što je napisao to pismo. Čitajući ga pomislih kako je veličanstveno to što se jedan mladić više ne boji smrti samo zato što poznaje Isusa. Da, Isus je knez života. On svojima daje nepokolebljivu nadu u vječni život. U doba 30-godišnjeg rata napisao je Paul Gerhardt ove stihove: svoj ću život samo pronijeti kroz ovaj svijet, ali u tom neprijateljskom šatoru ne mislim živjet. Putovima svojim putujem u domovinu što vode, gdje Otac će tješit me moj. Od sveg vam srca želim da i vi možete ovako proputovati kroz svijet. Zašto trebam Isusa? Zato jer sve, apsolutno sve, ovisi o tome hoću li ga upoznati.